Došli na svečanost otvorenja dječjeg vrtića Ljudica u Šibeniku. Vrtić je izgrađen na mjestu nekadašnjeg montažnog objekta, oni koji su malo stariji toga se dobro sjećaju. Budući da je riječ o modernom, suvremeno opremljenom objektu dječjeg vrtića Smilje, sa zadovoljstvom pozivam gospođu Goranu Ban Rakić, ravnateljicu te šibenske gradske predškolske ustanove, da Dobar dan svima, ja vas sve lijepo pozdravljam, dobrodošli u novo izgrađeni vrtić Ljubica, područnog objekta dječjeg vrtića Smilje. To je naš tim u gradu Šibeniku i idemo hrabro napred, a sve za dobrobit naše djece. Drage djevojčice i dječaci, poštovani roditelji, zaposlenici dječjih vrtića i Maslina i dječjih vrtića Smilje, svi poštovane dame i gospodo, dakle zaista je poseban užitak biti u ovom trenutku otvaranje dječjeg vrtića i boravak predškolske djece davno prije nego što se to krenulo na nekakvoj nacionalnoj razini. Praktički na 50 metara od nas će se razviti novi Šibenik. Hvala svima još jedan put, a djeci zaista želim da ugodno odrastaju u prekrasnim uvjetima i čak u blizini i vanjskog i unutarnjeg bazena. Hvala vam. Boži blagoslov nam je potreban, da mi budemo taj blagoslovljeni dug. Ne da ne znam, zazivamo psovke, prokletstvo je nešto ružno, nego naprotiv da taj blagoslov, evo doista, mi budemo jedni drugi. I neka ovaj tvoj sveti blagoslov ostane vazda na ovoj školi, na ovoj djeci, na njihovim tetama i na svim djelatnicima ovoga vrtića, jer na njihovim roditeljima i svima koji će rado u ovaj vrtić dolaziti, to te sve molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.